Ho, ho, čuj, puno je godina prošlo. Znači ja sam koliko sam skoro ja trener, toliko Hajduk nije bio prvak. A dugo godina emisija traje 18 godina, nismo bili prvaka. a dugo godina sam trener. Tako da iz tog aspekta, Hajduk je, znači možeš ga kritizirati, možeš ga ne biti zadovoljan sa, sa, sa kadrom, sa e, igrom, sa svim. Međutim, Hajduk je nakon dugo godina prvi na tablici. I to ne smijemo zanemariti. Kako će se oni nositi s tim mi ne znamo.